Gradsko kazalište Mladih Vitez i Udruga Mladih Enter i ove godine organizirali su ljetni kazališni kamp u travničkim povratničkim naseljima Brajkovići i Grahovčići. U desetodnevnom druženju sudjelovalo je 20-ak mališana, onih koji tamo žive, ali njihovih prijatelja iz inozemstva, koji će u radnom mjestu svojih roditelja provesti dio ljetnih praznika. Zadnjeg dana kampa pred publikom su prezentirali svoj rad, a potom su svi zajedno uživali u hit predstavi Gradskog kazališta Mladih Vitez Taksimetar. Večeras smo ovdje donijeli našu montažnu binu, donijeli smo kompletnu montažnu opremu i ako mogu, evo moram ovim putem se zahvaliti Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije Republike Hrvatske koji su nam omogućili da evo kupimo ovu opremu koja nam upravo služi za ova ne samo ruralna nego i urbana područja gdje mi realiziramo neke naše programske aktivnosti i gdje mladim ljudima ali generalno našem stanovništvu nudimo te programske sadržaje koje Gradsko kazalište Mladih Vitez producira i ima. Grahovčića je moj tata i ja ovdje inače volim dolaziti, ovdje mi je baš zanimljivo ići u planine, ovdje kod škole, na kampu mi je bilo iskreno super, baš mi je fino bilo. Bilo nam je prelijepo. Odakle? Iz Viteza. Aha. I šta ste radili ovdje, kako je to sve izgledalo, evo malo nam opiši. Pa pjevali smo, plesali, nekad smo se igrali i vježbali za glumu, za predstavu. Šta ste nam večeras pripremili? Skakavci. Bilo volila češće ovako i više ovakvih kampova? Da, da. Kako ti je bilo na kampu? Lijepo. Šta ti se onako najviše svidjelo? Plesanje. Prelijepo je. Prelijepo. Sve mi se sviđa i... Šta ste pripremili večeras? Je li predstava nekada? Da. Šta ti glumiš? Pa učitelja. Ti si jedini učenik ove škole? Da. I kako ti je u školi? Pa dobro. Sam da ima još dva učenika, još bolje bi bilo. Dobro ste čuli, Kristijan je jedini učenik područne osnovne škole u Grahovčićima, selu povratničke Travničke župe Brajkovići. Od prije ratni 1300 stanovnika, sada ih je tamo 80-ak, uglavnom starije životne dobi. Ovakav kamp okupi djecu iz okolnih mjesta župe Brajkovići, Nove Bile, Bile i Viteza. I zajedno s Kristijanom, već drugu godinu, barem na kratko, Grahovčiće ispune dječjom grajom. Mjesna zajednica koja, nažalost, a ne mogu reći u izumiranju, ali evo, znači, djece nema. Tako da ovakav jedan događaj je sigurno veliki i značajan za našu mjesnu zajednicu. Razlog više je još da je malo živnije, dječja graja, vriska i tako. Župa Brajkovići prije rata imala je 5500 župljana, sada ih je tamo 250. Raseljeni diljem svijeta u većem broju rodnom zavičaju okupe se tijekom ljeta. U Gradskom kazalištu Mladih Vitez kažu kako su ponosni na mnoge svoje projekte, a ovaj je za njih jedan od najljepših.